Male općine, pogotovo ovdje na istoku Hrvatske, muku muče s niskim izvornim proračunima. Za realizaciju kapitalnih projekata, bez pomoći izvana, jednostavno nema sredstava, pa je konačno raspisivanje jednog natječaja, na koji se čekalo 3 duge godine, prilika za realizaciju većih projekata. Ovdje smo zato što je mjera 741 namijenjena malim jedinicama lokalne samouprave, znači za uređenje društvene infrastrukture kao što su društveni domovi. Mi u općini Vuka namjeravamo prijaviti jedan društveni dom, opremanje društvenog doma vrijedno oko 500.000 kuna. Jedini novac koji nam je trenutno raspoloživ ova mjera i čekamo već dosta dugo. Te mjere su trebale početi negdje krajem 2013. početkom 2014. godine. Čekalo se 3 godine. Nadamo se da će proći. Koliko je ovo važno zapravo za jednu malu jedinicu lokalne samouprave za koju znamo da ima relativno niske one izvorne prihode financiranja? Pa naši izvorni prihodi su ispod 2 miliona, tako da nam je to vrlo važno. Od županije ne možemo povući toliko novaca, od države također. Ovo je novac iz Europske unije koji treba iskoristiti. Koliko je teško zapravo privući ta sredstva, koliko je bitno ono znati napisati dobar projekt? Pa mi uzimamo konzultante, to se ljudi ne vrijedi uštediti par tisuća kuna pa da ti projekt ne prođe. Treba čovjeku pošteno platiti ako on dobro radi. Mislim da ne bi trebalo biti teško ako zadovoljimo formu. Novac je na raspolaganju sad, na nama je da odradimo. Uz ovu mjeru 7.4 pripremili smo projekt parkirališta u centru Petrijevaca, lokacije između stare i nove osnovne škole i iza zgrade općine, što znači da je namijenjena za korištenje svih udruga, ustanova, a naravno i za naše sumještane koji dođu u centar Petrijevaca. Vrijednost investicije 1.445.000, a vidjet ćemo rezultat natječaja jer smo za ovu mjeru nešto i mi sami pripremili. Mjera 741 namijenjena je ulaganju u pokretanje, poboljšanje ili proširenje usluga za ruralno stanovništvo, njihovo slobodno vrijeme, kulturne aktivnosti te povezanu infrastrukturu, a Europska unija na raspolaganje je stavila 50 milijuna eura. Mjera 7 je jedna od najvažnijih mjera programa ruralnog razvoja kada se govori o stvaranju komunalne, društvene i socijalne infrastrukture u ruralnom prostoru. Zasigurno da se kroz ovu mjeru, od mjere 7.1, kada se sredstvima Europske unije financiranje izrada strategija planova operativnih programa za samu jedinicu lokalne samouprave ili mjera 7.2 koja govori o mogućnostima financiranja putne, kanalske i vodoopskrbne same mjere izgradnje investicija i uređenja naših sela, do mjere 7.4 koja je posebno bitna i važna jer kroz ovu mjeru se može izgraditi kompletna društvena infrastruktura u našim općinama. Važno je reći da se radi o općinama ispod 10.000 stanovnika i da naša jedinica lokalne samouprave mogu se prijaviti na ovu mjeru, a maksimalni iznos je 1.250.000 eura. Osim jedinicama lokalne samouprave, mjera 741 namijenjena je i trgovačkim društvima u većinskom vlasništvu jedinica, javnim ustanovama neprofitnog karaktera, udrugama, vjerskim zajednicama te lokalnim akcijskim grupama. Kroz ovu mjeru dozvoljeni troškovi su izgradnja dječjih vrtića, domova kulture, društvenih domova, nogostupa, cesta, rasvjete, trgova, pokaznih staza, dječjih igrališta, sportskih igrališta, sve ono što je važno za razvoj jedne sredine. U samim kriterijima dodjele ovih sredstava važno je napomenuti da je indeks razvijenosti posebno važan kriterij. Postoji još određeni kriterij koji mogu umanjiti ulogu ovoga indeksa razvijenosti, a to je pitanje da li ćemo izgrađivati dječje vrtiće, zapošljavati nove djelatnike ili ćemo obnavljati staze do groblja, nogostupe, trgove, ceste koje u pravilu ne donose veliki broj bodova. Jedinice lokalne samouprave sa područja Osječko-baranjske županije, ali Slavonije, koje su u pravilu u skupinama prve i druge skupine po nerazvijenosti, znači do 75%, one imaju potrebu u stvari izgrađivati ovakvu infrastrukturu, komunalnu infrastrukturu, dok neke bogate jedinice lokalne samouprave na području Republike Hrvatske će tražiti izgradnju upravo socijalne infrastrukture, dječjih domova, vrtića, pokaznih dvorana, multimedijskih sadržaja i time u stvari dobiti veći broj bodova i time imati veću konkurentnost. Godišnje po ovoj mjeri se osigurava negdje između 250 i 280 milijuna kuna,
što smatramo da nije dostatno za 500 jedinica lokalne samouprave koliko danas imamo, i u cilju postizanja, ja ću reći, konkurentnosti i većeg izbora mogućnosti javljanja naših jedinica lokalne samouprave. A jedini, najvažniji je preduvjet da imate građevinsku dozvolu za dati projekt, ili 100% je financirani taj projekt i sredstvima Europske unije. Vi morate u stvari se javiti na taj natječaj. Mnoge jedinice lokalne samouprave su u iščekivanju raspisivanja ovog natječaja već pripremile projekte za prijavu. Pritom je i Županija Osječko-Baranjska pružila ruku pomoći. Prepoznavajući slabe kapacitete, financijske kapacitete, ali ljudske kapacitete jedinica lokalnih samouprava sa područja naše županije, Osječko-Baranjska županija još prije 2 godine pokrenula projekt gdje županija sufinancira sa 50% trošak projektne dokumentacije svim jedinicama lokalne samouprave sa područja Osječko-Baranjske županije. One općine koje nemaju dovoljno ljudskih kapaciteta, županija im osigurava mogućnost da ona provede sam postupak do građevinske dozvole i time povećamo konkurentnost naših jedinica lokalne samouprave i njihovih projekata na budućim natječajima. Jako je važno napomenuti da upravo kroz ovu mjeru će se izgrađivati naša sela, naše općine, naša naselja. Podizat ćemo razinu kvalitete i kvalitete samoga života, ali samoga standarda, i time u stvari davati maksimalni doprinos da razvijamo ruralni razvoj naše županije i naše Hrvatske. Jer samo se realizacijom kapitalnih projekata može zaustaviti propadanje hrvatskog sela i odlazak mladih ljudi u bijeli svijet.